Skupština Unsko-sanske županije nakon duge rasprave usvojila je zakon o sveučilištu i zakon o visokom obrazovanju. Vladajući tvrde da su predloženi zakoni usuglašeni sa okvirnim državnim zakonom. Univerzitet odavno nije financijski neovisan. Posljednju su plaću primili za januar. Novim zakonom osigurava se i kontrola rada i imenovanja na svim fakultetima. Imamo velike troškove, enormne troškove od materijalnih, od troškova na osnovu ugovora o djelu, a da ne govorim službena putovanja i sve ono što opterećava budžet.